mi je Suzana Đanić, po struci sam inače liječnik, doktor medicine. Završila sam medicinu davne jedne godine. Rođena sam 1965. godine. Poslije završene medicine, dakle Medicinskog fakulteta u Zagrebu, zaposlila sam se u srednjoj školi Bedekovčina, gdje radim već punih 12 godina. Koje vas 3 osobine opisuju kao čovjeka? 3 osobine. Teško je u toliko godina koliko imamo opisati samu sebe u 3 osobine, ali moglo bi to biti marljivost, otvorenost i iskrenost. Kako to da ste htjeli raditi baš u školi, a ne u bolnici? Zavoljela sam taj posao, vidjela sam da je usko vezano s medicinu, da moram dalje pratiti medicinu, a prekrasno je naučiti mlade ljude ono što znaš, prekrasno je učiti cijeloga života nešto novo i tako da sam ostala u školi i volim to strašno raditi. Zašto mislite da ste odabrani za uzor? To bi ja trebala postaviti pitanje vama. Dakle, ne znam, ali pretpostavka je moja što predajem i kod fizioterapeuta i kod medicinskih sestara zapravo kroz sve godine. I mislim da me djeca jednostavno dobro su upoznala i da me znaju, obzirom da im predajem puno predmeta, to je puno zajedničkih sati tijekom tjedna, tijekom godine, tijekom školovanja. Pretpostavljam da je to. Koju su to pozitivnu osobinu po vašem mišljenju učenici prepoznali? Ja bih rekla otvorenost, jer učenici znaju da nema uopće problema kad bilo što ne hoće pitati. Što vas ispunjava u radu s učenicima? Sve me ispunjava. Strahovito volim biti među mladim ljudima, puni su energije, volim kad su radoznali, volim vidjeti kad nešto nauče, kad sami dođu do određenih zaključaka i strašno mi je drago vidjeti nakon što završe školu da su dobri radnici. Da li imate životni moto? Koji? Imam jedan životni moto. Dok sam bila djevojka, gledala sam jedan film i u tom filmu je igrala Marilyn Monroe. U tom filmu je igrala Marilyn Monroe. I ona je tada jednom rekla, ako ti život pruža samo limune, od njih radi limunadu.